Dešava li se i vama da nekada automatski ostavite stvar na nekom mjestu pa je kasnije tražite? Primijetite li kad upadnete u stanje kreativnosti i ideje samo dolaze, a nekad nema šanse da se sjetite ičeg pametnog? Sve to je povezano s moždanim Hvala. frekvencije valova, povezano su sa svijesti, budnosti i koncentracijom. Dok sa spuštanjem frekvencije, odnosno nižim valovima, ulazimo onako kako je Freud nazvao u područje podsvjesnoga. U sljedećim videima objašnjavam vam koje su to vrste moždanih valova. Mozak je u alfa valovima kad smo opušteni, bez fokusirane pozornosti. U njima se oslobađa kreativnost koja leži neposredno ispod naše svjesnosti. To se događa kad meditiramo, kad šetamo u prirodi, ali javljaju se i u REM fazi sna. Alfa stanje je ugodno, ali nije prikladno za učenje i za situacije koje zahtijevaju fokus. Kada nam je to potrebno, prebacimo se u beta moždane valove. Alfa valovi povezani su sa vrhunskim sportskim izvedbama. Možemo za primjer uzeti važan udarac u golf amater, bi u toj situaciji osjećao velik strah i anksioznost i ušao u beta valove. Tako ne bi mogao odraditi najbolju izvedbu, dok će profesionalac uspjeti odraditi tu izvedbu u alfa moždanim valovima. Beta moždani valovi prevladavaju tijekom budnog stanja, dijele se na više i niže frekvencije. Niže frekvencije povezane su s koncentracijom, fokusom, rješavanjem neke problematike, dok su više frekvencije povezane s pretjeranim radom uma, kada misli ne prestaju. Prisutni su tijekom stresa, straha, anksioznosti, to jest kad smo van balansa. Dugo boravljenje u ovim moždanim valovima nije dobro, jer je iscrpljuće, čini nas nervoznima i može uzrokovati nesanicu. Teta moždani valovi javljaju se kad tonemo u san i kad se budimo iz sna. Također su prisutni u meditaciji i prilikom nesvjesnog obavljanja nekih automatskih radnji, kao na primjer vožnje. Prisutni su kada maštamo, pa možemo upasti u stanje kreativnosti, ostvariti neke uvide i povećati inspiraciju. U ovom stanju osjećamo se otvorenije i povezanije s drugim ljudima i okolinom. Dok odrasli u ove moždane valove mogu doći hipnozom ili meditacijom, djeca su do 7. godine gotovo uvijek u alfa i teta valovima. Zato super brzo uče, a sve što vide i čuju stvara im programe koje će imati ostatak života na nesvjesnoj razini. Delta moždani valovi spadaju u područje nesvjesnog koje je prisutno kad smo utonuli duboki san. Određene frekvencije u delta valovima okidaju lučenje hormona rasta, koji je jako važan za regeneraciju tijela. Ove frekvencije su najniže, ali one nikada ne padaju do nule, jer bi to značilo moždanu smrt. Gama valovi mijenjaju percepciju i svijest. Kad smo u njima, osjetila se izoštravaju, pojačavaju tako da sve iz okoline doživljavamo bogatije. U ovim moždanim valovima imamo pristup višem stupnju kognitivnog funkcioniranja. Tada smo doslovno pametniji. Ljudi koji imaju visoku gama aktivnost prirodno su opušteniji i sretniji. Gama valovi prisutniji su kod ljudi koji dugoročno meditiraju, ali prisutni su i kod vrhunskih sportaša, umjetnika, glazbenika, koji su odlični ono što rade i to jako vole.